Hrvatska je u listopadu 2013. godine usvojila nacionalni akcijski plan za obnovljive izvore energije do 2020. U iskorištavanju obnovljivih izvora energije Hrvati su još daleko ispod prosjeka. Ipak on raste. Od 2006. udio obnovljivih izvora energije u bruto finalnoj potrošnji bio je 12,6%. Krajem 2012. popeli smo se na 16, a do 2020. godine udio energije trebao bi narasti na 20%. Kako obnovljive izvore koristiti u svakodnevnom životu te tako uštedjeti, Brodsko-posavska županija od prošle godine zajedno s Fondom za zaštitu okoliša provodi program sufinanciranja projekata poticanja korištenja obnovljivih izvora energije. Županija je u toku prošle godine zajedno sa Fondom za zaštitu okoliša sufinancirala 57 sustava obnovljivih izvora energije kod fizičkih osoba na području županije. Novi natječaj je u tijeku i otvoren je do 28. ožujka. Imamo u planu u tijeku ove godine također sufinancirati sustave na obnovljive izvore energije cirka 50 sustava, odnosno do potrošenja sredstava koji su predviđena što našim proračunom, što proračunom Fonda za zaštitu okoliša. Glavna prepreka većem odazivu građana koji će prepoznati vrijednost ulaganja u obnovljive izvore energije su potrebna sredstva za realizaciju projekata. To nisu jeftini sustavi, to se sustavi kreću reda veličina od 15.000 kuna do najskuplji je bio prema onom našem natječaju 84.000 kuna. Županija sufinancira tu maksimalan iznos 15.000 kuna. Obveza svih koji postanu korisnici sredstava županije je da idućih 5 godina dostavljaju podatke o potrošnji energenata. Županija će imati zadaću pratiti koliko je smanjenje CO2. Prvenstveni cilj kućanstvima ovdje su ipak uštede. Ako fizička osoba ili korisnik naše subvencije je trošio plin, bit će uštede na plinu. Većina onih koji troše kao energent plin su ugradili solarne kolektore za pripremu tople vode, odnosno neki su ugradili i pripremu tople vode i potporu grijanju. Dosta ih je čak sa plina prešlo na sustave na pelete, dakle kotlove na pelete ili kotlove na pirolizu. Zato što su peleti po trenutnoj cijeni na tržištu jeftiniji od plina i to 20 do 30% jeftinije od plina. Trenutni natječaj odnosi se na potporu ugradnji solarnih toplinskih kolektora za pripremu potrošnje tople vode ili za potporu grijanju. Isto tako financira se i sustav za korištenje biomase, odnosno sustav s kotlom na pelete ili pirolitički kotao za drva za pripremu potrošnje tople vode ili grijanje. Na našem području za sada jedino Brodsko-posavska županija sufinancira takav način potpore kućanstvima. Ja bi bio još sretniji da je osim županije Brodsko-posavske da se u to uključili barem neko od 26 općina i dva grada. Nijedna općina, nijedan grad se u to nije uključio. Istina je da su proračuni mali, ali proračun županije je u postotku manji nego proračun jedinica lokalne samouprave i mogli su svom stanovništvu pomoći na taj način.